Završila sam Ekonomski fakultet u Zagrebu, smjer financije. Pripravništvo Adresu je meni pružilo i što vjerujem da će pružiti svim mladim ljudima koji se pridruže našem timu i iskustvo rada u velikom, uređenom i stabilnom sustavu, prijenos znanja i pristup znanju te poticajno okruženje za otkrivanje i razvoj vlastitih osobnih vještina i karijernih afiniteta. S druge strane, ono što vjerujem i što iz mog iskustva mladi ljudi donose u ovakve sustave, čista pokretačka snaga za sve nadolazeće poslovne izazove. Od svih zadataka i projekata do sad odrađenih, najveće zadovoljstvo bilo mi je sudjelovati na projektu reorganizacije korporativnog kanala prodaje u Croatia osiguranju, jer sam imala priliku dati svoj izravan doprinos izgradnji jednog novog sustava. Adris je jedna od rijetkih kompanija koja je uspješno disperzirala svoje poslovanje u nekoliko strateških smjerova i time se uspješno prilagodila svim tržišnim okolnostima, a ja se kao mlada, ambiciozna i motivirana osoba još dugi niz godina vidim kao član Adresovog uspješnog tima na svim razinama menadžmenta.